Jedino što mi je poznato da je jedan novinar vaše radio televizije estradno zlorabio prostor, dakle patetično u stilu Miss Belizea na izboru za Miss svijeta koja poziva na zaštitu tuljana i mir u svijetu, otvorio jedno pitanje koje uopće, koje slažem se, treba biti ozbiljno, ali se treba voditi i na ozbiljan. Vi niste zamijetili porast nasilja na internetu, mržnje, poziva na linč, na ubojstvo, na agresiju? To zamjećujem godinama. Dakle, uopće nisam primijetio nikakav poseban porast takvih neprimjerenih ponašanja i zapravo bojim se da u pozadini nametanja ove teme u ovom trenutku ne stoje nikakvi altruistički razlozi, već prizemni politički interesi koji zapravo žele legitimnu političku kritiku prikazati kao neku vrstu govora mržnje.